Prije svega, htio bih vam se zahvaliti što ste došli danas. Danas obilježavamo 127 godina od smrti oca domovine doktora Ante Starčevića. To je jedan od datuma koji je zapravo u hrvatskom narodu bi trebao značiti jednu, ja bih rekao, promišljanje na djela i misli oca domovine. No, bližimo se i 200. obljetnici rođenja doktora Ante Starčevića i vrijeme je zapravo da se osvrnemo na njegov doprinos Hrvatskoj i prisjetimo se svih vrijednosti za koje se on zalagao. Kao član Hrvatskih suverenista smatram da je razočaravajuće što vlada u susret ovoj velikoj godišnjici nije posvetila dovoljno pozornosti ovom velikom jubileju koji je od iznimnog značaja za hrvatski narod i Republiku Hrvatsku. Ne smijemo dopustiti da propustimo priliku obilježavanja ovako velikog i značajnog trenutka u povijesti našega naroda. Moramo se osvrnuti na neizmjerne doprinose koje je Ante Starčević dao našoj domovini, zbog čega je još za svog vremena nazvan ocem domovine. Ante Starčević je bio i ostao najutjecajniji hrvatski političar. Bio je vizionar, književnik, nacionalist i predvodnik ideje hrvatske samostalnosti. Neizmjerni su Starčevićevi doprinosi hrvatskoj kulturi, jeziku, identitetu i suverenitetu, a njegova ostavština slavi se do danas. Starčević je rođen 23. svibnja 1823. godine u Velikom Žitniku kraj Gospića u Habsburškoj monarhiji, a od mladosti je bio privržen ideji hrvatske narodne samobitnosti i državne nezavisnosti. A sve slavenstvu, jugoslavenstvu i srpsku je vidio pogibelj hrvatskog naroda, pa im se suprotstavljaju u mnogim javnim nastupima, raspravama i člancima. Smatrao je da je jedini put do ostvarenja hrvatske samostalnosti otpor austrijskoj vlasti u Hrvatskoj. Njegove su ideje utjecale na razvoj hrvatskog nacionalnog pokreta u 19. i 20. stoljeću. Njegove ideje o nacionalnoj suverenosti, demokraciji i vladavini prava bile su vodilja i želja generacijama Hrvata. Obnova samostalne hrvatske države kao nacionalne države hrvatskog naroda 1991. godine ostvarenje je upravo ideala koji je prvi oblikovao i artikulirao Ante Starčević u 19. stoljeću. Iz tog razloga sam prošlog četvrtka 23. veljače predao izmjenu zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u kojem se datum rođenja Ante Starčevića 23. svibnja uvrštava kao dan oca domovine Ante Starčevića. U znak sjećanja na njegov doprinos hrvatskoj politici, kulturi, kao i sve vremenskim vrijednostima za koje se zalagao tijekom svog života. Na dan sjećanja na Antu Starčevića podsjetili bi se i slavili njegov doprinos hrvatskom narodu i njegovim idejama o demokraciji, nacionalnoj suverenosti te važnosti kulture i jezika. U vremenima kada se suočavamo sa sve većim štetnim trendovima globalizacije, ekonomske i geopolitičke krize, velikim izazovima poput pandemije, ruske agresije na Ukrajinu, poraznih demografskih trendova, te svakodnevnih korupcijskih i kriminalnih afera koje izjedaju hrvatsko društvo iznutra, važnije nego ikada prisjetiti se i crpiti inspiraciju iz djela, misli i života hrvatskog velikana koji je postavio temelje naše državnosti. Upravo iz tog razloga Klub Hrvatskih suverenista organizirat će i okrugli stol u Hrvatskom saboru na 200. obljetnicu Starčevićevog rođenja u utorak 23. svibnja 2023. godine, na kojem ćemo kupiti znanstvenike, stručnjake i javne osobe kako bi razgovarali o Starčevićevoj ostavštini, utjecaju na hrvatsko društvo, a taj okrugli stol smatramo idealnom prilikom kako bi se osvrnuli zapravo na napredak koji smo kao narod učinili i kako bi obnovili svoju privrženost vrijednostima koje je zagovarao otac domovine. Što se tiče same inicijative, mi smo predali, kao što sam rekao, sami prijedlog zakona prošlog tjedna. On bi trebao biti u proceduri ovog tjedna i prikupljanje potpisa za spomendan Ante Starčevića može početi zapravo za 60 dana po proceduri Hrvatskog sabora. Ovo je jedna tema, ja mislim, koja ne bi trebala biti sporna nikome u Hrvatskom saboru, jer uistinu utjecaj i ostavština Ante Starčevića bi trebala biti neupitna u Slobodnoj Republici Hrvatskoj. Tako da se nadamo jednom širem
spektru hrvatskih saborskih zastupnika koji će dati podršku ovoj inicijativi da se napokon i na 200. Obljetnici rođenja oca domovine zapravo daje jedna ta simbolična gesta i da se imenuje spomendan Ante Starčević. Ako imate kakva pitanja, slobodno. Riječ je o spomendanu, ne o blagdanu. Spomendan, nije blagdan, da. Ako se ne varam, ima 17 spomendana, ovaj bi bio neki sedmi po redu u samom zakonu.